Aleksandar Vučić tvrdi da se ne miješa u političke odnose unutar naše zemlje, te također da nema to namjeru raditi. Ja sam predsjednik Srbije i ne miješam se u unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. Dođem u Bosnu i Hercegovinu i poštujem sve ljude koji me ondje čekaju. Ne želim se miješati u unutrašnje odnose ni u RS-u. Vučić ima vrlo zanimljivo gledište o političarima u RS-u kao i o bošnjačkim političarima. Niti su oni mala djeca, niti sam ja bilo kakav veliki tata. S njima razgovaram na ravnopravnoj osnovi, kao što na ravnopravnoj osnovi razgovaram i sa svima drugima. Što se tiče odnosa s bošnjačkim političarima, poštujem ih i želim im mnogo uspjeha. Srpsko-bošnjački dogovor se tiče važnih stvari za nas, ali što se tiče Bosne i Hercegovine, nikakvi dogovori nisu mogući bez Bošnjaka, Srba i Hrvata i nikada neće biti na štetu Hrvata. Srbijanski lider će uskoro posjetiti Zagreb, a nakon toga se, nakon duže pauze, očekuje da bi se mogao desiti trojni summit Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Srbija.